U projekat Besplatna pravna pomoć za osobe sa invaliditetom biće uključeno 30 osoba koje žive u opštinama Nikšić, Podgorica, Šamnik, Plužine i Danlovgrad. Ovim projektom osobama sa invaliditetom biće pružena kvalitetna besplatna pravna pomoć kako bi bolje i lakše ostvarili svoje prava, kazao je Nenad Mijušković, izvršni direktor Udruženja mladih sa hendikepom Nikšić. Nadamo se da će sve aktivnosti doprinijeti većoj senzibilnosti kako osoba sa većoj informisanosti osoba sa invaliditetom o njihovim pravima i mogućnostima ostvarivanja istih, kao i da ćemo pomoći institucijama da prepoznaju ovu ranjivu kategoriju kao posebnu i izaći im u susret u savjetovanju, pružanju pravne pomoći i time ostvariti princip pravne jednakosti svih građana Crne Gore. Kako navodi Mijušković, planirana je saradnja sa nevladinim organizacijama i državnim institucijama kako bi osobe sa invaliditetom bile uključene u pravosudni sistem kao i u društveni život u cjelini, a planirane aktivnosti u okviru ovog projekta su: skup koji će okupiti predstavnike kancelarija koje postoje u okviru osnovnih sudova koji pružaju besplatnu pravnu pomoć shodno zakonu o besplatnoj pravnoj pomoći. Također, treća aktivnost podrazumijeva i pružanje konkretne besplatne pravne pomoći od samog udruženja, kao i četvrta aktivnost organizovanje zatvorenih sastanaka sa osobama sa invaliditetom, gdje bi mi u nekom razgovoru sa njima prepoznali i mogli im pomoći kroz ovaj projekat u ostvarivanju njihovih prava. Projekat Besplatna pravna pomoć za osobe sa invaliditetom trajeće 10 mjeseci, a finansijski je podržan od Ministarstva pravde Crne Gore.